Kalendar. Sam rekla. Kao Lidija Bačić. Dobro, sad ima smiješak. Ti se pokazao na djelu, tamo što je trebalo, to si odradio, top. Ovo dalje je manje bitno. Da, rekao si ti, je li oženjen? Da, da, ali pitao sam ja prijatelje, Dražen Buhin je prešao, Lidi Bačić svira. A njegova žena je medicinska sestra, da mi je krv vadila. Ja velim, pa baš smo žena i ja pričali, kako si ti to mislim, ti se dozvolila to. A jo, veli, svi me pita, ja pa ona je baš jednostavna ta. Ja sam jednostavna. Ajde. Ako šta fulamo. Evo što nam reći, vi ste sjekač, to je vaš posao, što radite i na što se mora paziti kod ovog sjeka ove šume koje je, evo, vijek i kraj, odnosno, nužno je bilo sjeći. Moramo, samo recite, moramo očistiti ovoga oko Panja, ovoga žilište u smjeru Baranja, da ne ide u Ponovalja. Morate paziti da ne da ne zasjećemo pomladak i da ne ode u pomladak ovoga stablo, krošnje i to. Imate i neku normu koliko možete na dan i to? Imam. Da li su kako kratko? 11 kubika od pošta. To je teško ili izvedivo? Nije. Kažu, jedan od najtežih poslova, rudarski, šumarski, rudarstva više i nema, šumarstvo. Pa ne znam. Znači, treba paziti na sigurnost, jer znamo da najčešće pogibi stradavanja na poslu su upravo u šumarstvu. Da, moramo paziti na prelomnice, u smjeru obaranja, moramo paziti u smjeru stupnjeva od stabla kad počne padati. I ono, u filmovima gledamo timber, a vi vičete, drvo pada. Hvala lijepo, ime prezim. Ivan Pa. Ivan? Pa. Hvala.